Pitali su na klupi Lončar, Beljo, Klinghešler, Žaper nije bio niti na klupi. Lončar je bio neuvjerljiv u nekim utakmicama. E sad, to sam htio otvoriti. Lovrić je stigao u Osijek, ono, sjećamo se prošle sezone njegovog dolaska. Doček ravan onom... A ono, to je bilo. Skoro. Pa mislim, to su dočeci u našim hrvatskim okvirima. To je jedan ozbiljan doček nogometaša u jednom gradu. I, dao si za njega, dali su, vjerojatno je to više milijunski transfer na kraju ispao. Jedan od većih ulaznih transfera u povijesti Osijeka. Na kraju čovjek ti sjedi na klupi svaku utakmicu, a na lijevom krilu se mijenjaju Fučak, Klinghešler, Caktaš. Nema koga nisi promijenio. Pa mislim, ok, otvara li to nekakav drugi koridor i nekakav rukavac u koji nam se ne isplati ulaziti?